Hvala Allahu gospodaru svjetova, neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Poštovana braćo, danas je prvi dan mjeseca Ređeba 1440. hidžretske godine. Mjesec Ređeb jeste jedan od četiri mubarek mjeseca i mjesec u kojem se polahko počinjemo pripremati za doček mubarek mjeseca Ramazana. Današnjom hutbom naše misli želim usmjeriti na dio kuranskog ajeta kojim nas Allah dželešanuhu upozorava da ne griješimo, to jest da posebno povedemo računa o svojim postupcima u četiri odabrana mjeseca, odnosno da povedemo računa o našim djelima u ovom mjesecu u kojem se od sinoć nalazimo. Allah dželešanuhu nas opominje da bismo uvijek, a posebno u ovim danima, trebali pokazati pravu vjeru, a kloniti se grijeha i griješenja. Zalike dinul qayyim, fela tazlimu fihinna enfusekum. To je prava vjera. U njima, u ovim mjesecima, ne griješite. U njima sebi zulum ne činite. Grijesi počinjeni u mubarek mjesecima veći su, izražajniji i primjetniji nego kada su ti isti grijesi počinjeni u nekom drugom mjesecu. Isto kao što se i grijesi počinjeni u mubarek Mekki tretiraju težim i većim nego grijesi počinjeni u nekom drugom mjestu ili u nekom drugom gradu, na što nas Allah dželešanu upozorava u Kur'anu Kerimu: وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. A onome ko u njemu, u gradu Mekki, bilo kakvo nasilje učini, dat ćemo da patnju nesnosnu iskusi. Draga braćo, brojna su iskušenja i izazovi kojima smo svakodnevno izloženi. Bezbrojne su šejtanske vesvese, spletke kojima nas zbunjuje, privlači i poziva na grijeh. Zato je Allah dželešanuhu usadio u čovjeka svijest o grijehu, svijest o onome što nije dobro, i zahvaljujući toj svijesti čovjek i zna i osjeća da je počinio grijeh. A ta svijest, taj moralni zakon u nama, morao bi biti opominjač i korektiv za naše ponašanje. Najbolju definiciju grijeha ponudio nam je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jedne prilike ashabi su ga upitali da im objasni šta je to grijeh i kako će ga prepoznati. Muhammed alejhi selam im reče: El ithmu ma hake fi sadrike wa karihte an yattali'a alayhi an-nas. Grijeh je ono što te tišti u grudima i što ne želiš da saznaju drugi ljudi. Svaki čovjek treba biti svjestan da grijesi koje čini, bilo prema sebi, bilo prema drugim ljudima, pa čak i prema drugim živim bićima, životinjama i biljkama, istovremeno su i grijesi prema našem stvoritelju, prema Allahu dželešanuhu, jer čineći ih čovjek dolazi u sukob sa Allahovom dželešanuhu univerzalnom voljom. Dobrim djelima potvrđujemo pokornost odredbama i volji uzvišenog Allaha i tako zaslužujemo njegovu milost i nagradu. Lošim djelima
griješenjem i grijesima. Kršimo Allahove odredbe i propise i dolazimo u sukob sa njegovom voljom. Postajemo griješnici koji zaslužuju njegovu srdžbu i kaznu. Allah Dželešanuhu nas poziva da se klonimo grijeha, a posebno onih velikih grijeha. In tajtanibu kebaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Ako se budete klonili velikih grijeha, onih koji su vam zabranjeni, mi ćemo preći preko manjih ispada vaših i uvešćemo vas u divno mjesto, kaže Allah Dželešanu u Kur'an Kerimu. Kao vjernici ne smijemo zaboraviti niti smetnuti sa uma činjenice da Allah Dželešanuhu stalno motri na nas, da je Allah Dželešanuhu s nama gdje god bili i da mu je poznato sve što činimo, njemu ništa tajna nije i da sve ono što krijemo njemu skriveno nije. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. On zna poglede koje kriomice u ono što je zabranjeno gledaju, a i ono što grudi kriju. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. A onaj ko bude uradio i koliko trun zla, vidjet će ga. Osim što su posljedice i kazne za činjenje grijeha ahiretske, one su često i dunjalučke, na što nas upozorava i sljedeći hadis. Jednog dana Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obratio se muhadžirima. O muhadžiri, molim Allaha da ne doživite 5 iskušenja kojima možete biti iskušani. Kada god se u nekom narodu pojavio nemoral kojeg su javno činili, među njima su se pojavile zarazne bolesti koje nisu bile poznate njihovim precima. Kada god su zakidali na mjerenju i varali, bili su kažnjeni glađu, teškoćom zarade za život i nepravednom vlašću. Kada god su uskratili zekjat, bila im je uskraćena kiša s nebesa i da nije životinja ne bi je ni imali. Kada god su prekršili svoju obavezu prema Allahu i njegovom poslaniku, Allah je vlast nad njima dao neprijatelju, strancu, koji iskorištava njihova materijalna dobra. Kada god ne budu sudili pravedno po Božijim propisima, Allah će dati da se među sobom zavade. Draga braćo, trebamo biti svjesni da su naša djela izraz naše pokornosti ili nepokornosti Allahu Dželešanuhu, a mi sa njima, uzvišenom Allahu, niti pomažemo, niti odmažemo. On je potpuno neovisan od naših djela, kakva god ona bila. Sve što nam je Allah propisao da činimo ili naredio da ne činimo, za naše dobro je propisao i za našu sreću na oba svijeta, i na dunjaluku i na ahiretu. Zato naš odnos prema Allahu Dželešanuhu, izražen i posmatran preko vršenja ili kršenja njegovih odredaba, i Allahov Dželešanuhu odnos prema nama, možemo uporediti sa dobrom djecom koja su poslušna i pokorna svojim roditeljima
i koju roditelji vole i nagrađuju, ili sa nepokornom i neposlušnom djecom koju roditelji kazne zbog grešaka, i to isključivo radi njihove dobrobiti i sreće. A uzvišeni Gospodar milostiviji je prema svojim robovima više nego roditelji prema svome djetetu. U ovom i narednim mubarek mjesecima potrudimo se, uložimo dodatni napor kako bi se sačuvali od grijeha i griješenja i kako bi naša srca oslobodili potištenosti i nelagode, a kako bi naša srca ispunili ugodom, dobrotom, zadovoljstvom, smirenošću i srećom. Dragi Allahu, uputi nas na pravi put. Smiluj nam se. Oprosti nam grijehe. Učini nas od onih koji se grijeha čuvaju. Podari nam milost i bereket u ovim mubarek mjesecima, Ređebu, Šabanu i Ramazanu. Podari nam dobro i na ovom i na budućem svijetu. Amin, ja rabbel alemin.